Sada ako ćete možete se i malo, jer ste tu skroz među. Da. Možda bi vam bilo zgodno malo do sada, jer ima mjesta sad i u zadnjoj klupi. A i bome i vam. Thank you.
Vilica je tu bila i... Da, možda neko vidio, Vilica je tu bila jedna, tak se to zove, jedna željezna kojom služi za... Ne. Niko niš nije dirao. Ne. Ma ne, ne, imali su ju za probu tu, znam. Aha, možda je u autu ostavio. Poštovane dame i gospodo, dobrodošli na Festival drvenih kapela Santa Barbara, ovu prekrasnu drevnu kapelu iz 1717. godine, kapelu Svetoga Josipa u Cerju Letovaničkom. U ovoj smo kapeli danas kako bi zapravo širu javnost upoznali da nisu sve kapele u onom stanju u kojem bi danas trebale biti reprezentativne, pokazati kako bogatu baštinu smo baštinili i čime se sve zapravo dičimo i ponosimo. I u njome se dičimo i ponosimo, ali u ovu kapelu hitno treba uložiti truda i vremena i pažnje i novaca da se ona dovede u ono stanje koje zaslužuje. Ova kapela je dakle primjer razvijene seljačke arhitekture 18. stoljeća, posjeduje sve arhitektonske elemente koje su imale seljačke crkve tog vremena. Ovo je jedna od onih kapela koja je bila još 1741. potpuno oslikana u duhu pučkog baroka s posebno karakterističnim vegetabilnim motivima. Najstariji oslik sa Kristije koja je sada u vrlo, vrlo lošem stanju. Nekadašnji drevni inventar također je iz 18. stoljeća. Kao što vidite, jako puno ove drvene građe je zapravo u lošem stanju. Trula je, oslici se jedva vide i ovu kapelu zaista treba vratiti ponovno u život. Zato smo danas ovdje kako bi na to upozorili. Večeras ćemo ovdje ponajviše zahvaljujući Ministarstvu kulture i medija Republike Hrvatske koje pomaže ovaj festival, ali i Sisačko-moslavačkoj županiji i Zagrebačkoj županiji i gradu Velikoj Gorici. Dakle, puno je tu, puno se ljudi okupilo oko toga, institucija, da se ovaj festival realizira. Dakle, na sve njih zapravo aludiramo da vide da trebaju pomoći i ovdje, konkretno i direktno da se kapela spasi. Vidi se izvana da se nešto radilo i domaći, hvala vam što ste se u ovakvom broju odazvali, su podijelili s nama priču ove kapele, da su zajedničkim snagama ulagali da se ona ne sruši, jer čak bi se i srušila i danas ne bi mogli biti ovdje da nije nešto se ipak radilo na njoj, ali konzervatorske i restauratorske snage ovdje uistinu imaju posla. Nama će u ovoj kapeli zapjevati jedan sjajan ansambl, kapela Auris. Taj ansambl sastavlja Maja Sremec sopran, Lucija Ercegovac alt, Emanuel Tomljenović tenor, Marin Čargo bariton, Krešimir Klepo bas, a umjetnički voditelj im je Franjo Bilić. Slušajući ovaj program koji je uistinu ovu kapelu prekrasno će zazvučati, čuli smo na probi,
Pokušajte si zamisliti kako ova kapela je izgledala davnih tamo, u početkom 18. stoljeća, kada je izgrađena i kada su ju sredinom 18. stoljeća sa takvom pažnjom oslikali. Vi vidite kakvi su to bogati oslici koji se naziru, jedva naziru na ovoj drvenari unutra. Pa eto, sa takvim porukama koje nisu, ajmo reći da su to ipak optimistične poruke nade, da se nadamo da će ovim koncertom se nešto pomahnuti s mrtve točke, da će ovo zaštićeno kulturno dobro dobiti onu pažnju i obnovu koju zaslužuje. Pa evo, velikim pljeskom pozdravite naše umjetnike i ovu akciju. Hvala lijepa.
večer, poštovane dame i gospodo. Prije svega, velika vam hvala što ste došli večeras. Eto, nakon godine dana neimaštine koncerata, sada vas možemo vidjeti i osjetiti. Nadam se da ćete biti zadovoljni večerašnjim koncertom i napuniti svoje duše i svoje uši lijepom glazbom. Upravo ste čuli organum iz 12. stoljeća, iz bazilike Svetog groba u Jeruzalemu. A organum je ništa drugo doli pjesma, odnosno melodija, koja se sastoji od paralelnih kvarti ili kvinti. Šta to sad znači? Znači da ista melodija se čuje u paralelnim registrima u različitim glasovima. A to su glasovi sopran, alt, tenor, bariton, bas. I svako u svom registru pjeva melodiju, rekli bismo, koja mu odgovara. Taj organum i razlog te kvarte, odnosno kvinte, nije nimalo slučajan. Dolazi naime iz čovjekove prirode, iz ljudske naravi, a ta je da postoje visoki i niski glasovi. Budući da nekakva melodija je nekima previsoka, odnosno drugima preduboka, on će ju otpjevati u svom prirodnom registru. A razlog te kvarte i kvinte je upravo u tome što su prirodni ljudski glasovi, kao što sam spomenuo, razdvojeni, odnosno razmaknuti upravo za taj interval kvarte i kvinte. Što znači još u svakodnevnici, ako čujete kad falš pjevanje, rekli bi glazbenici, odnosno pjevanje koje nije toliko čisto, ne radi se o bilo kojem intervalu koji ljudi obično uzmu za pjevat falš, nego upravo za taj interval kvarte, odnosno kvinte. Tako da je dan danas u nekim župama na sreću ili na slučaj, nažalost, ko će znati, možemo čuti organum kako je bio i u srednjem vijeku. Kako se glazba razvijala dalje, taj organum i te paralelne kvarte i kvinte su skladatelji mnogi vješti umjetnici kasnog srednjeg vijeka, rane renesanse, znači 16., 17. i 18. stoljeća kasnije, shvatili da ako u vremenu pomaknu taj interval kvarte, dobijemo konsonantne intervale, terce i sekstu, odnosno ono što bismo nazvali danas klasičnim klapskim pjevanjem. I kad su pomaknuli različite te melodije, koja je zapravo bila jednaka, i danas ćete čuti u večerašnjem programu melodije koje se ponavljaju kroz sve glasove, jedna te ista melodija, ona je upravo razmaknuta u različitim glasovima za taj poseban interval kvarte, odnosno kvinte. Sad ćete čuti Kirije iz Mise za mrtve, španjolskog skladatelja Moralesa. Zanimljivo je da ta je misa bila izvedena najvjerojatnije na sprovodu velikog europskog cara, odnosno i kralja, Karla V, na čijem sprovodu i u čije ime je govorio i naš veliki grof Juraj Drašković. Tako da je on sigurno, ako ne samo čuo ovo dijelo, sigurno dobio i note, bio naravno vrli poznatelj i kulture i umjetnosti. Nadam se da ćete uživati u večerašnjem programu. Hvala još jedanput što ste došli. Uživajte. Eleison.
Spiritum Sancto, Sancto Spirito, in gloria rea, in gloria rea, in gloria rea, in gloria rea, Dei Patris Patris Sancto, in gloria. Taj veseli psalam je uglazbio i jedan hrvatski skladatelj koji se rodio na području današnje Istre, točnije u Poreču, a to je Francesco Sponga Uspe. Tako da u cijelom ovom, cijelom ovoj šumi poznatih skladatelja koji su skladali znači, u razdoblju renesanse imamo mnoštvo skladbi koje treba njegovati i koju treba što češće izvoditi. Bogu hvala, imamo mlade ljude, imamo i u ovoj publici iskusne poznatelje toga stila i te glazbe i nadamo se da ćemo čuti domaću glazbu iz tog nekad zaboravljenog vremena što češće. Slijedi Letato sum Francesco Sponga. Letatus sum in his credicta sunt mihi. Yeah.
Oh,
Pater noster qui es in celis. Amen. Sanctificetur nomen tuum. Amen. Adveniat regnum tuum. Amen. Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Amen. Panem nostrum quotidianus da nobis hodie. Amen. Et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris. Amen. Et ne nos inducas in tentationem. Amen. Sed libera nos a malo. Amen. Dragulj iz 17. stoljeća iz 1621. godine. Obljetnicu zbirke Sacre Canciones Ivana Marka Lukačića prošle godine smo proslavili sa velikom zaokruženom 400. obljetnicom. Taj veliki opus je bio tiskan diljem Europe. Ivan Marko Lukačić je ostavio neizbrisiv trag na hrvatsku glazbenu baštinu i imali ste ga upravo prilike čuti taj biser koji nas evo već 401 godinu prati. Za kraj ćemo još odpjevati dvije skladbe, to su Agnus Dei, poznatog renesansnog i rano-baroknog pjevatelja Claudia Monteverdija, koji nam dolazi iz Venecije i Mantove, iz Italije. I za kraj ćete čuti još jedan arhaičan zvuk organuma, koji ste sličan zvuk čuli i na početku ovog programa, a to je latinski itemisa est, odnosno idite u miru. Hvala lijepo.
još jedan dodatak, pa ćemo se onda razići u miru. Hvala.